Slavonski brod u zadnjih nekoliko godina doživio je buđenje literarne SF scene. Pokrenuta je konvencija Marsonikon, a dva puta godišnje izlazi fanzin Svemirski brod. Objavljuju se kratke priče, a izašla su i dva romana. Zovite ju zemlja Ivana Luca, koji je zaslužan zajedno s Goranom Sundačom i za roman Drum. Knjiga Zovite ju zemlja je... Um... Teško je reći hit, ali ona je rasprodana u cijeloj regiji, ne možete ju više nabaviti. Ona se prodaje sad i na Amazonu kao e-book, ali na engleskom, na engleskom izdanju. Drum za naše prilike se super prodaje i super čita, pogotovo u Slavonskom brodu. Užasno podržavaju, kupuju naše knjige, dolaze na promocije. Za novelu Vlakovi moraju voziti dobio je nagradu Artefakt, koju dodjeljuje udruga Treći Zmaj u slopu konvencije Rikon. Nije to nekakva velika nagrada, to je nagrada koja se dodjeljuje od 2010. godine, Artefakt. Se zove, dodjeljuje društvo Treći zmaj iz, iz, rijeke, već dakle pet godina. I zapravo to je skup entuzijasta koji naprave žiri i čitaju sve što je u Hrvatskoj izdano protekle godine, to znači 2014. To se s tim ljudima svidjelo, očito. Uh, i dali sam mi tu nagradu. Zahvaljujući autorima poput Luca i sundaša Teratka Martinovića i Leona Maglića, kao i svih članova SF skupine Orion i astronomskog društva GAX, zadnje četiri godine u Slavonskom brodu održava se konvencija Marsonikon, koja je prerasla okvire grada i Hrvatske te postala regionalna. Grad Brod je postao, što se tiče znanstvene fantastike i tih konvencija, ovako poprilično jedna jedno središte te prve subote u lipnju se, se to događa u našoj tvrđavi. Uh, imamo sigurno pa ja bih rekao u ovom dijelu Europe najbolju uh, lokaciju uh, za održavanje takvih stvari što što je naša tvrđava. Jel uh, pazite u ove četiri godine su se kroz nas prodefilirali najbolji regionalni pisci koji uopće postoje ovdje. Iako se mnogima čini da je znanstvena fantastika samo zabava, popularizacija ovog žanra dovodi do jačanja interesa za znanost kod djece. Popularizacija znanstvene fantastike i ide u tom smjeru. Da, da danas sutra mladi ljudi, mladi čovjek, djevojke, dječaci, djeca, da, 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 vide, da nešto prepoznaju, da vide te, na primjer, evo, transformer se, pa su to roboti, pa se tu veže za automatiku, da, za, za programiranje. Lucija je inače profesor fizike u srednjoj školi Matija Anton Reljković, a uspjeh njegovih radova zainteresirao i njegove učenike za ovo područje. Kad sam počeo ja objavljivati te knjige, onda u učenici onako, aha, samo malo knjiga, pa vidiš ti profesor nešto piše, pa onda mi svake godine idemo na Interliber, pa se ja šalim s njima, kažem, evo vidite, ova knjiga nema slika, to nije tiskarske pogreške, onda se oni smiju i tako dalje, ovaj ali vidim da, da, da djeca čitaju. Znanstvena fantastika postala je dio pop kulture, a s njom i sama znanost, jer kako kaže Luc... Bolje biti cool sa mozgom nego bez mozga,